Evo, ako smo spremni, predsjednik vlade, Andrej Plenković, uvodno se obratiti, pa idemo onda na par minuta. Evo, polako se kampanja za izbore za Hrvatski sabor primit će u svom finalu. Danas smo u drugi put u samom centru grada Zagreba. Prvo izborno jedinici, sve kandidatkinje i kandidati, razgovaramo s ljudima, predstavljamo naš program. Obišli smo i Dolac i sada smo ovdje na Cvjetnome trgu. Ukupno ozračje ove kampanje, unatoč ovoj sabotaži i diverziji na ustavno-pravni poredak koji radi Milanović i oni koji ga podržavaju, zahvaljujući nama i našim kolegama usmjereno na programe, na boljitak hrvatskih građana, na otpornost hrvatskog gospodarstva, na veće plaće u iduće 4 godine, na veće mirovine, veću zaposlenost, smanju nezaposlenost, snaženje međunarodnog položaja, jačanje demografskih mjera, osobito sa našim obećanjem da će svaka majka, da svako rođeno dijete dobiti 1 godinu mirovinskog staža i biti u radnom odnosu godinu dana manje kako bismo jačali obitelj kao jezgru hrvatskog društva. Jednako tako nastavit ćemo jačati sve naše institucije, poštovati neovisnost pravosuđa, nastaviti borbu protiv korupcije i uspješnu Hrvatsku u ekonomskom pogledu, uz vitalniju Hrvatsku u demografskom pogledu, težiti ka pravednijoj Hrvatskoj, gdje je pravosuđe brže i učinkovitije, gdje je zdravstvena usluga dostupnija i naravno voditi računa o tome da Hrvatska bude bolje obrazovana, da nastavimo investicije u infrastrukturu. 2,7 milijardi eura ulažemo u dječje vrtiće, osnovne škole, srednje škole, dvorane, visoko obrazovanje i mislimo da je to put koji treba nastaviti. Vodit ćemo naravno računa i o tome da Hrvatska ide brže prema obnovljenim izvorima energije i da se što bolje i što više snalazimo u digitalnom dobu, jačajući konkurentnost naših poduzeća, posebice onih izvozno orijentiranih u ICT sektoru. Smatramo da je naš program primjeren, da su projekcije u okviru onih realnih fiskalnih mogućnosti i da smo, zahvaljujući osnaženom položaju i eurom i Schengenom i europskim stabilizacijskim mehanizmom i sutra OECD-om i 25 milijardi eura za ravnomjerni regionalni razvoj, omogućili da Hrvatska bude puno bolja nego što je bila 2016. sada ove godine 2024. sa jasnim planom do 2028. Evo, veselim se nastavku ove utakmice. Imamo još 3 dana, obišli smo cijelu zemlju, sutra imamo završni skup cijele kompanije ovdje na Cvjetnom trgu. Ozračje na terenu je sjajno, ja nikad nisam vidio većeg entuzijazma, elana, agilnosti, ljudi, podrške, potpore i mislim da je to dijelom zbog onoga što smo učinili u prošlosti. Ako je bilo grešaka, njih ćemo ispravljati, a bilo ih je sigurno. Ako ima stvari koje moramo učiniti boljima, trudit ćemo se da budu bolje. Uvijek angažirani, budeći se rano za Hrvatsku, odlazeći kasno spavati i trudeći se za svakog našeg čovjeka, za svaki naš kraj. Evo,